Travnik je proteklog vikenda bio mjesto emotivnog susreta nekadašnjih stanara Čabruše. Oni su tokom ratnih godina zajedno odrastali, igrali se, družili, dijelili svakodnevne i lijepe i ružne trenutke, stvarali prijateljstva, prve simpatije i nezaboravne uspomene iz djetinjstva, koje se ne mogu kupiti, niti im ih netko može oduzeti. Ideja o okupljanju pokrenuta od Farisa Hafizadića i Jasmina Hrnića. Faris Hafizadić i ja smo došli na ideju kroz jednu konferenciju koju smo prisustvovali i vidjeli smo da je tu veliki broj naših stanara iz grade Čabruša. To su ratna djeca koja su u najtežem periodu odrastala, išla u školu i danas smo većina tih ljudi jako uspješni u privatnom i profesionalnom životu. Onda smo došli na ideju da ih sve okupimo nakon 30 godina, da vidimo gdje smo, šta smo i skontali smo da su zaista svi, da kažemo tako, uspjeli i pored onih loših uvjeta u kojima smo odrastali. Naša priča počinje iz jedne zgrade, kao što je rekao Čabruša. Mi smo nedavno u nekoj diskusiji prokomentirali oko toga da zaista nisu to samo uspješni ljudi, mnogo dobrih ljudi je iznad razgrade i možda je to veća stvar koju treba danas da komuniciramo od te same uspješnosti. Mi smo, ovo nije samo jedna nostalgična priča i nostalgična priča, ovo je priča o jednom dubokom istinskom pokazatelju za mlade ljude da iz vrlo skromnih trenutaka mogu da nastanu uspješni. Mi smo, pokazatelj toga, neki dokaz toga i svim mladim ljudima koji se nalaze u nekoj skromnoj situaciji za koju smatraju da nema izlaza, zgrada Čabruša je pokazala da tam pa nisu uvijek mjesto. Mi smo generacija koja je pokazala i naučila iz tog perioda u kojima smo se družili da strah treba da je nepoznati da možemo da dobijemo prijatelje. Između njih su ovdje neki koji su to izbjeglice došli u samu zgradu, a danas su naši prijatelji. I vjerujem da neka naša budućnost nosi tu saradnju koju ćemo iskoristiti najbolje moguće. Moram reći da ova lica koja ovdje vidim sad zajedno na jednom mjestu bude uspjeli na jedno vrijeme odrastanja koje, iako se dešavalo u ratnim uslovima, nosi puno i lijepi uspjeh. Mislim da druženje sa svim ovim ljudima ovdje, a bilo je veoma intenzivno u periodu našeg odrastanja, je obilježilo moj život i na određen način utjecalo na moj karakter i na ovo što sam sada. I evo kažem, presretan sam i što sam imao priliku da provodim djetinjstvo sa tim ljudima, a sretan sam što ih sada vidim ovdje sve zajedno u veoma jednoj lijepoj atmosferi, sve žive i zdrave. I drago mi svojoj djeci kad kaže da imam ovoliki broj prijatelja u jednom veoma koncentrisanom mjestu u Travniku. Neka lica dobro su vam poznata, mahom uspješni mladi ljudi, neki dalje s adresom u Travniku i Bosni i Hercegovini, a drugi širom svijeta. Sada već uglavnom stvorili vlastite porodice i odgajaju svoju djecu, a dobrotu, plemenitost i skromnost prenose nekim novim generacijama. Naš prijatelj iz grade, imamo prije Kasu. Komentirao jednu stvar. Mi smo u tom periodu, ratnom periodu, ovdje nismo da se pričamo o ratnom periodu, pričamo o hrabrosti, ljubav, prijateljstvo koje je stoga nastalo. Mi smo imali tenis iz zgrade, imali smo sve moguće sportove, pravili smo košarkaške klubove, takmičenje između zgrada, podsjetite me šta je još bilo. Mi smo u tim skromnim okolnostima uspjeli da organizujemo nešto, srećom nije bila auta na parkingu iz svoje zgrade, pa smo imali najbolji prostor. Dakle, zaista smo skromnih situacija pravili sebi od djetinjstva kako neko sad regularno živi, ali nismo dopustili na to nekog ograničenja koje je ono neko odsjećanje za meni je bilo lijepo mi je potpuno sad čuti se Tu naravno našim generacijama riješimo, ali to je bilo zdravo provedeno vrijeme, svi su se bavili sportom, svi su se bavili fizičke aktivnosti. Od fudbala, rukometa, košarke i tako dalje. Spomenula je kolekcija, Lela je spomenula Kasuma. Kasum je bio polovođa svim tim, malo me podsjeti na onaj pripovijed Korlov rano lete. Zaista je jedno veoma specifično vrijeme i mislim da je iz ove djece izvlačilo najbolje maštu, igru,
Okupljanje nije bilo samo podsjećanje na djetinjstvo, već i snažna poruka o vrijednosti zajedništva, prijateljstva, uspomena koji ni godine, ni udaljenost, a ni rat nisu izbrisali. Tokom 90-ih, dok je Bosna i Hercegovina prolazila kroz najteže dane svoje istorije, zgrada Čabruša u Travniku bila je utočište mnogim porodicama. Uprkos svakodnevnim izazovima ratnog života, djeca su uvijek nalazila načine da se igraju, druže i održe međusobne veze. Za sreće je nekad trebalo tako malo. Jedna lopta, malo mjesta, haustor, parking ili park i puno djece i dječjeg smijeha.